Furio Radin, potpredsjednik Sabora, saborski zastupnik talijanske nacionalne manjine, naš je gost. Dobro vam jutro. Dobro jutro i vama i vašim gledateljima. Pratimo iz dana u dan ova bezumna razaranja u Ukrajini. Vidimo da se šalju paketi pomoći i humanitarne pomoći i naoružanja. Vidite li vi izgledno da će ti mirovinski pregovori dati neke rezultate skoro? Pa, pogledajte, svi oni koji su inače u politici, jel, na nekim funkcijama, koji kažu da nisu vjerovali da će to Putin ipak napraviti, kažu istinu. Jer zapravo to je jedan čin koji je teško objašnjiv u Europi između jedne države koja ima nuklearni potencijal, a druga koju ju je imala, znači da ju može upotrijebiti, imati i tako dalje. To je jedan katastrofalni čin. Naravno, ako idete u povijesti, onda ćete se izgubiti u dokazima za, protiv i šta ja znam, jer ima puno toga, da se razumijemo, za pričati o Rusiji i Ukrajini, točno, koji su dva naroda jako bliska, jel? Jako bliska. Mm-hmm. Ali međutim, onaj koji je započeo rat je u krivu. Da li će uspjeti sporazumi? Pa koliko ja pratim i naše i inozemne medije, niko nije spreman zapravo na to da popusti u nečemu bitnom za onog drugog. I sad ćemo vidjeti. Stežu se sankcije, evo vidimo da se one preljevaju, ne znam, i na Putinove kćeri, da se preljevaju i na nekakve suradnje, pa i znanstvene i umjetničke suradnje. Evo i naše ministarstvo je moralo donijeti određene odluke o prekidu suradnje kada je riječ o obrazovnim institucijama. Što kažete na to? Teško je dati jedan odgovor jednoznačan na to pitanje, jer znanost je znanost, akademska sloboda je akademska sloboda. Sve ono što ima veze sa vojnom znanošću, a puno toga ima veze sa vojskom, to naravno ne dolazi u obzir. Ove druge stvari zapravo po mom mišljenju su teško objašnjive. Znači, ja bi apsolutno zabranio ono što ima veze sa vojskom, direktne veze sa vojskom. A ako mi kažete onda da u ratno doba sve ima veze sa vojskom, ja ću reći u biti ne na kraju krajeva, jer postoje i mnogi projekti iz društvenih znanosti, ne svi, mnogi projekti iz društvenih znanosti i iz drugih, čak i iz prirodnih fundamentalnih znanosti koji nemaju veze s ničim. Na kraju krajeva išli smo u svemir zajedno. Mm-hmm. Da, to je podijelilo i, dakle, i umjetnički milje i znanstveni, jer neki smatraju da jednostavno do kuće sa to ići, hoće li se mijenjati repertuari, lektira i tako dalje. To je naravno opasnost i tekako kad se radi o djeci. Ali iako se zaustavimo samo na znanošću i na akademsku suradnju, to je u stvari jedan veliki poraz ako se proširi na sve. Je li se slično događalo i nakon Drugog svjetskog rata kad je počeo i neki drukčiji gard prema svemu njemačkom, Njemcima? Da. Pa za vrijeme hladnog rata između Sjedinjenih Američkih Država i Rusije nije bilo suradnje. Ne, još prije u odnosu na Njemačku, dakle nakon nacističke agresije. Na Njemačku, nakon Drugog svjetskog rata je bio Marshallov plan. Uh-huh. I u odnosu na Italiju i na sve druge zemlje koje su zapravo i bile u određenom statusu, da tako kažem, jel, za vrijeme Drugog svjetskog rata, ili dio ili cijeli Drugi svjetski rat, Japan. Svi su oni zapravo suradnju množili, mislim, imali više suradnje nego prije, puno više. Prije rata nisu imali suradnje, poslije rata da. A što se tiče Rusije, naravno, poslije hladnog rata
smanjena suradnja, ali nikad nije prestala. Više od 11.000 ukrajinskih izbjeglica stiglo je u Hrvatsku. Sad pitanje je što će biti s ratom, hoće li se zadržati, hoće li se neki od njih vratiti, hoće li se imati gdje vratiti. Vidite li vi tu izazove s integracijom za ovih mjesec dana? Čini se da su se mnogi uspjeli, dakle, smjestiti, pronaći čak i posao, djeca su krenula u školu. Pa čujte, mi ako hoćemo biti cinični, imamo potrebu za radnom snagom, da se mi razumijemo. I to i ne samo Njemačka vapi isto. I tekako, jel da, mislim, i prije toga, i prije rata govorilo se o Ukrajini kao o zemlji koja je zapravo jako, jako pogodna za suradnju u tom smislu. Mada ja mislim da su sve zemlje zapravo kad se radi o imigrantima pogodne, govorimo o ljudima, jel da, ne govorimo dobro, o predmetima. Dobro, to su i neke jezične barijere i tako. Nego, dobro. Dobro, ali međutim jedne Sjedinjene Američke Države, Australija, Kanada, zapravo su uvozili radno, Engleska, kad se radi o Pakistancima, na primjer, uvozila je radnu snagu u velikim količinama, tako kažem. I oni su se svi integrirali, dobro. Dobro, ovdje možda, mislim, ovo su i ratni stradalnici, dakle, to je jedna posebni dio, evo, i psihološke pomoći, i vidjet će ne, se kako će se... Ne, tu će se morati puno raditi. Ja sam rekao, ako hoćemo biti cinični, a ako hoćemo, kao što ja želim, biti humanisti, da onda ćemo reći moramo im pomoći. Vratimo se, odnosno krenimo na domaće teme. Ta rekonstrukcija vlade o kojoj pričamo, ne znamo još imena, broj, ništa dok ne bude. Po vama je li poželjno da bude čim prije, ne samo zbog toga da mediji ne pričaju toliko o tome, već evo da stigne to kako je najavljeno osvježenje vlade? Da, rekonstrukcije ili restrukturiranje, to se radi o kvantitativnim terminima. Ja ne znam koliko će, vjerujte mi, ne znam koliko će se ministra mijenjati, niti koje će to biti, ali da takve stvari koje su negativne moraju se odvijati što prije, to je sigurno. Jer što više čekate, to više se priča dokotrlja, tako kažem, do granice da svi se počnu pitati zašto ovo, zašto ono. Evo sad, na primjer, imamo analize imovinskih kartica. Da, uvijek su analize imovinskih kartica, kad se kartica objelodani. Međutim, fokus je priličan na ministru Paladinu, znači je prije mjesec dana je došao kao osvježenje. Nakon što je to protreslo nekoliko istraživačkih novinara, nakon što se gledaju svi detalji, čini li se vama da će ministar biti teret ove vladi? Pa, znate, mi dobivamo ovaj press clipping svako jutro. Zapravo dva puta na dan dobivamo i sada uspio sam transverzalno, tako da se kažem, gledati press clipping i što se tiče ovoga dijela o čemu vi pričate, znači ovih terena, jel da, ovih dionica i tako dalje. IGH. Da. Vidio sam intervju sa predsjednicom povjerenstva za konflikt interesa, za sukob interesa, koja je rekla da se gospodin Paladina javio njima i da je zapravo su odlučili zajedno da se taj, tako piše barem u intervju, ja vam prenosim ono što sam čitao na brzinu. Bila je gospođa jutros ovaj. Da su oni odlučili da se to prikazuje kao njegovo potraživanje.
Dobro, znači da je on rekao to. Možda rekao nije njima. Ništa sporno. Ne, ne, ja ne znam ćemo, da li ima spornoga ili nema. Uh-huh. Mislim, ne poznam uopće čovjeka. Razgovarao sam jednom s tim. Dobar dan, kako ali je. Ali što očekujete evo sad kad stigne ta nova postava ministara i moguće neka imena koja javnost još ne pozna? Treba li i može li dakle, premijer provjeriti sve do najsitnijeg detalja kako ga netko tko sjeda dakle, u stolicu na čelo resora ne bi doveo u nevolje? Pa čujte, trebali bi imati jedan sigurnosni sustav, jel da, koji ja ne bih htio da imamo. A da u roku od tjedan dana možete reći sve o svakom čovjeku koji odavljaju. Nešto kao tajne službe koje bi provjerile dubinske imovinske kartice i način na koji je stečena imovina. Pa stvari se provjeravaju, da se razumijemo, ali kako da kažem, jedno provjeravanje koje vam daje 100% sigurnosti zahtijeva jednu službu koju ja ne bih htio imati. Aha. Dobro, imamo sad situaciju u kojoj se čeka ta rekonstrukcija, u kojoj imamo izvide, odnosno pravosudna tijela rade svoje postupke, dvojica ministara pod istragama. Ovaj ugovor kod ministra Beroša isto tako je pod lupom. Kažete, bilo bi dobro da se što prije rekonstruira vlada. Međutim, evo ima i inicijativa iz oporbe. Most je pokrenuo opoziv trojice ministara. Što sad s tim po poslovniku? Dakle, vlada se na to mora očitovati? Da, to, ja mislim da to... Ako oni traže, to mora ići na dnevni red, jel da? I o tome se mora raspravljati, ako se naravno prije nešto ne desi, jel da? Ja mislim, čitam barem da, naglašavam čitam, da će se to dogoditi odmah poslije Uskrsa. Dobro, znači možda ćemo imati nekakav stav vlade ako se oduži ovim trojici ministara koji su na tapeti Mosta i svih onih koji su potpisali. Ja ne znam koliko ministara imam. Troje. Da. Ima, postoje ministri o kojima ja imam visoko mišljenje. I koji mislim da su ljudi koji su vrlo vrijedni, kao na primjer Boris Milošević. A o drugima ne bih znao reći jer nisam se ni želio baviti. S tim pustimo da se s time bave uključujući naravno svakog ministra, jel da? Dobro, vi ste... Uključujući i ministra Miloševića i potpredsjednika Miloševića i sve. Pustimo da se bave... Imate li saznanja ako bude zamijenjen gospodin Milošević? Dakle, to je nemam iz... saznanja. Dobro, a to je iz... iz kvote dakle, iz koje će doći ponovno novi ministar. Razmišlja li se o tome? Pa čujte, u slučaju da bude promjene, i naglašavam, u slučaju da bude promjene, pa ja mislim da je najlogičnije da to bude iz redova Srpske nacionalne zajednice iz jednog vrlo jednostavnog razloga. Ima ih 10 puta više nego nas drugih. Da, to je gospodin Pupovac rekao da će biti, da tako kažemo, iz kvote SDSS-a, pa ako dođe do te promjene. To mi na odboru nismo odlučili. To je moje osobno mišljenje. Odluka je naravno od premijera. Kakav utjecaj tu ima vladajuća koalicija? Vi se uvijek slažete sa svim? Kako se mogu slagati sa svim? Mislim, kako bi vam rekao, to bi onda ne bi išao niti na sastanak, jel da? Na sastanke. Vidjet ćemo imena koje će oni predložiti. Ne slažem se sa svime što se kaže. Naravno, mi imamo svaki tjedan razgovore i onda kažemo i stvari koje mislimo. Neke stvari se uzimaju u obzir, neke ne.
I tu je jedna, kako bih rekao, jedna ravnoteža. Kod nekih ta ravnoteža je teža za postignut, kod nekih je lakša, kod nekih uopće ne postavljaju se pitanje. Dobro, vas je ipak osam, dakle, da, ne, govorimo samo o manjinama, ima i drugih. Da, jasno. Ima i drugih, jel da. Ima i jako glasnih koji, po mom mišljenju, su samoglasni. Na koga mislite? Na gospodina Hrebaka? Ne mislim na nikoga. Na reformiste? Rekao sam ima. Ne mislim na nikoga posebno. Ja mislim da svi ovi koji dolaze na sastanak utorkom, i obično utorkom imamo sastanak, je put srijedom, da će ostati. Ja mislim, ako se ne dogodi nešto doista katastrofalno, da će ostati i da će podržati dalje vladu. A ja mislim da je to i dobro, kažem, ako se ne dogodi nešto katastrofalno, a neki misle da se već dogodilo nešto katastrofalno. Ja još ne mislim da se dogodilo nešto katastrofalno. Zašto mislite da je dobro? Je to taj fokus stabilnosti? Dobro je zato što je znam da se s time izlažem kritici sad, ali međutim u situaciju u kojoj pandemija još uvijek postoji, a sad ćemo donijeti odluku da ne postoji, kako da vam kažem. A rat ne ovisi o nama. Znači, situacija je kriza i treba imati stabilnu vladu. Gospođo Vukadinović, pogledajte. Jedna stvar je sigurna. Ja se nadam da neće doći do rata kod nas. Ali siguran sam da će doći do reperkusije ekonomske. Siguran. U tom kontekstu, ako uzmemo onda u obzir još da je oporba nije ujedinjena niti izdaleka, pa čak ni socijaldemokrati, mislim, mi čitamo, na primjer, čitamo istraživanja javnog mnijenja i vidimo koliko imaju socijaldemokrati, ali ljudi ne znaju da su se socijaldemokrati podijelili u dva dijela. Znači, imaju dva kluba koja su više manje ista, jel da? Oni tretiraju još uvijek kao jedan klub, ne? Šta će biti prije idućih izbora, ja ne znam, će to biti dvije stranke, šta će biti, to niko ne zna, jel da? A desnica također razjedinjena. Dakle, ne vidite nikog boljeg trenutačno ko bi potencijalno mogao zamijeniti ovu vladu? Ne vidim, ne mislim da je ova vlada savršena. Mislim da je oporba još manje savršena. Nesavršeni, manje savršeni. Hvala vam, gospodine Radin. Mi naravno dnevno pratimo sve najnovije informacije, pa dočekat ćemo i tu rekonstrukciju pa analizirati. Hvala što ste me zvali i nadam se da sam malo, barem malo pomogao.